Dobar dan, dragi gledatelji. Evo nas u popodnevnim vijestima televizije Cvjećak. Danas smo pripremili za vas. Matulj je ponovno okupili mlade informatičare. Županijska smotra informatičara u našoj školi. Obilježili smo svjetski dan darovite djece. Družili smo se s ministrom znanosti, obrazovanja i sporta. Udruga pčelara u našoj školi. Imali smo medeni dan. Naši učenici uče slovenski jezik. Od ove školske godine novi izborni predmet. Slovenština. Projektni dan. Svi smo bili planinari na Učki. Škola Matulji treći put domaćin turnira debatiramo Pul Matulji. Krenimo redom. Naša škola bila je domaćin županijskog natjecanja iz informatike i računalstva za učenike 27 osnovnih škola iz čitave Primorsko-goranske županije, na kojem je svoje znanje pokazalo 100 učenika. Učenici su se natjecali u 4 kategorije: programski jezik Logo, programski jezik Basic Pascal, osnove informatike te razvoj softvera. Naši učenici postigli su zapažene rezultate. Čestitamo! Povodom obilježavanja Svjetskog dana darovite djece 21. ožujka ministar znanosti, obrazovanja i sporta Željko Jovanović i njegova pomoćnica Sabina Glasovec posjetili su osnovnu školu Milana Brozovića u Kastvu. Osim osnovne škole Milana Brozovića predstavile su se i osnovna škola Dolac sa svojom lutkarskom predstavom. Naša škola je s ekipom osnovna škola Vržica održala prezentacijsku debatu na tezu treba uvesti prijemne ispite za upise u srednje škole. Matuljsku školu predstavile su debatantice Ema Ukić, Stefani Šuran i Ana Konjar. Na kraju zanimljivog programa, škole koje su sudjelovale u programu ministru i njegovim suradnicima uručile su prigodne darove. Naša škola darovala je svoj prepoznatljivi školski oskar, Mudru sovu. Školu Matulji posjetila je udruga pčelara koja je održala zanimljivo predavanje u školskoj dvorani. Učenici su saznali sve o našim domaćim pčelama, o vrstama meda te zaštitnoj odjeći pčelara. S velikim interesom praćeno je ovo poučno predavanje, a na kraju su učenici kušali i med. Od ove školske godine učenici naše škole mogli su odabrati novi izborni predmet, slovenski jezik. Inicijativa za pokretanje postupka uvođenja slovenskog jezika u našu školu kao novog izbornog predmeta krenula je od Vijeća slovenske nacionalne manjine Primorsko-goranske županije. Slovenštinu uči 4 učenika. Projektni dan. I ove smo godine projektni dan organizirali aktivno. Planinarili smo u parku prirode Učka, a u radionicama smo istraživali floru i faunu Učke. Pogledajmo kako je bilo na terenu. Već tradicionalno i ove godine naša škola bila je domaćin međužupanijskog turnira Debatiramo Pul Matulji. U gosti su nam došle ekipe iz 3 županije, Istarske, Grada Zagreba i Primorsko-goranske. 50 učenika natjecala se na tezu elektronske igrice su korisne. Naša ekipa u sastavu Maja Simčić, Danijela Marjanović i Mateja Marjanović s 3 pobjede bez jednog poraza postale su vicešampionke turnira osvojivši visoko drugo mjesto. U individualnom poretku drugo mjesto osvojila je naša učenica Maja Simčić. Bravo, curo! I za kraj sportske vijesti. Družili smo se sa nogometašima Rijeke. Dan nakon uspješnog derbija utakmice protiv Hajduka, dio prve ekipe Hrvatskog nogometnog kluba Rijeke posjetio je osnovnu školu dr. Andrija Muhorovičić, te tako donijeli dijelić atmosfere s nogometnih terena. U novoj školskoj dvorani doček Andreju Kramariću, Ivanu Vargiću, Damiru Zlomisliću te Mateju Mitroviću
priredilo je 200 učenika. Druženje je trajalo više od sat vremena. Nogometaši su svojim posjetom našoj školi doprinijeli popularizaciji sporta. Najiščekivaniji trenuci druženja bili su sa zajedničko fotografiranje s nogometašima te potpisivanje na rekvizite koje su učenici donijeli od kuća. Otvorena sportska dvorana. Primorsko-goranski župan Zlatko Komadina, njegov zamjenik Marko Boras Mandić, načelnik Matulja Mario Čiković te ravnateljica osnovne škole dr. Andrija Mohorovičić Astrid Grizman zajedničkim su snagama prerezali svečanu vrpcu u novoizgrađenoj Mateljskoj školskoj sportskoj dvorani, proglasivši tako ovaj objekt vrijedan 40 milijuna kuna i službeno otvoren. Neka nova školska sportska dvorana postane mala tvornica zdravlja, okupljalište mateljske djece i omladine koja će svojim radom, sportskim aktivnostima i rezultatima opravdati potrebu izgradnje ovog prelijepog zdanja u centru Matulja, zaključila je ravnateljica Astrid Grizman. Dragi gledatelji, na kraju smo popodnevnih vijesti. Vidimo se na jesen, uživajte u dugom toplom ljetu.